stara kuća. Ovo Marijansko svetište Sisačke biskupije na njezin veliki blagdan. Pozdravljam ovdje braću svećenike, među njima našeg. Nemam li hrabrost da u ovom teškom vremenu može svjedočiti Hrista i njegovu riječ. Hristova je riječ, uvijek živa. Da nam bude na pomoć, a pred Bogom se njezinim sinom, našim spasiteljem, na početku pokajmo za grijehe. Slava Bogu na visini.